Predsjednik Federacije Živko Budimir još nije donio odluku po zahtjevu federalnog premijera Nermina Nikšića da smijeni 8 ministara iz SDA, HSP-a i stranke Radom za boljitak. Odluka, kako nam je potvrđeno iz ureda predsjednika, neće biti donesena ni sutra. S druge strane, Nermin Nikšić tvrdi da Budimir ima dvostruke aršine, podsjećajući na slučaj desnice Radivojevića. Konvertiranu ostavku desnice Radivojevića Budimir je potpisao za 15 minuta, sjeća se premijer. Sada, dodaje, iako Ustav definira da predsjednik na prijedlog premijera smjenjuje ministre, Budimir sebi daje vrijeme. Ni Budimir, ni sporni ministri ističe, ne poštuju novu vladajuću većinu. Podsjetit ću samo da je predsjednik federacije izabran sa 6 glasova u klubu Hrvata u Domu naroda, od kojih je 5 bilo, 4 iz SDP-a, a samo jedan iz HSP-a. Na Budimirovu adresu jučer iz klubova SDA, HSP-a i Boljitka u parlamentu federacije stigao je zahtjev za smjenu premijera. Nikšić ga smatra odgovorom. Ukoliko Budimir ne smijeni ministre, rješenje se može tražiti, tvrdi Nikšić, na Ustavnom sudu. Na osnovu posljednjih odluka Ustavnog suda zaista čovjek opravdano može da sumnja. Kriza može trajati do izbora 2014. ističu iz nevladinog sektora, jer su besmislena oba zahtjeva. Nikšićev, jer od Budimira traži smjenu ministara od kojih su neki iz iste stranke kao i predsjednik, a zahtjev za smjenu premijera, jer ga šalje parlamentarna manjina. Sve ide na štetu entiteta i građana, a skriva se pad investicija, rast nezaposlenosti te nova zaduženja. Sumarno, ovaj mandat će biti neminovno najgori mandat u protekli recimo 12 ili 15 godina, zato što će najmanje četvrtina tog mandata biti potrošena uzalud. Izlaz iz situacije Arapović vidi u prijevremenim izborima. Novi izbori bi stvari potvrdili odgovor na pitanje ko ima legitimitet. I taj koga dobije, on će formirati novu federalnu vladu. Nevladin sektor upozorava, politizacijom se skreće pažnja sa stvarnih problema. Apeliraju da se stvari što brže pokrenu s mrtve tačke.